Više tisuća Splićana u petak je na Splitskoj rivi pjevalo za najmanje. Dvosatni humanitarni koncert obitelji za najmanje okupio je 17 izvođača. Svrha je bila kupnja endoskopskog stupa za operacijske zahvate u novorođenčadi i djece za potrebe klinike za dječju kirurgiju KBC-a Split. U svrhu akcije bila je otvorena i donatorska telefonska linija kako bi se što brže sakupilo potrebnih 620 tisuća kuna. Prvi je na pozornicu izašao Marko Perković-Thompson, koji je dvama pjesmama zagrijao atmosferu i napravio odličnu uvertiru u koncert. To je posebno, smo osjetljivi svi, ali na ove najmlađe, tako da evo, hvala mome kolegi Zečiću koji me pozvao i drugima koji su ovo sve pripremili i organizirali. I evo, vidimo se u još opet jednoj drugoj prigodi. Ovakvu priliku za pomoć ne propuštaju ni ostali poznati splitski pjevači koji su se redom odrekli honorara u svrhu ove humanitarne akcije. A prekrasno, to je puno ljubavi, tim više, tim prije da evo, u organizaciji Splitsko-Makarske arhibiskupije jedan prekrasan humanitarni koncert za djecu kojima je potrebita pomoć. I evo, velika radost biti dio te priče i da se ono što se neomiljeno napravi, da se pomogne, da se kupi uređaj koji je potrebi djeci koja su bolesna i koja ovisi o tome. Evo. A u Splitu uvijek lijepo nastupat, pogotovo na rivu, pogotovo ako ispred toliko ljudi. Jel? To je, riva je posebna i situacija je posebna. To je na neki način naša dužnost, u situaciji smo da možemo pomoći i onda ćemo pomoći, to je normalno. Ne samo što uzimamo stupa u Splitu, drago nam je da je organizirana ovakva jedna plemenita akcija. Rado se odazivamo jer znamo koliko je potrebno činiti dobra djela znanima, neznanima, svugdje i svakome, a pogotovo maloj djeci. Kamo sreće da su sva djeca zdrava pa da ne treba raditi ovakve akcije, ali šta je tu je. Bogu hvala da ima ljudi koji žele pomoći, ne samo nas glazbenika, ne ove divne publike, nego i pusti ljudi koji daju donacije. Ja im se svima zahvaljujem od srca. Tako je lipo ovdje okupit se, još više kad se znade da je ovo nešto od srca. I mislim da je ovdje svi ove ljude skupilo nas je to što nam je Bog u srcu. A Bog nam je u srcu zbog toga što nešto volimo napraviti. I ja mislim da smo postigli cilj. Meni je bitno da se stvar uvijek vrti oko dice i dici treba pomagati. To je meni najbitnije u životu. Meni se bilo jako drago da zvao ovom koncertu. Drago mi da se publika masovno odazvala, evo puna je riva, svi se veselimo, pivamo, plešemo, lipo nam je. A to je, nema veće radosti od toga, ja mislim da su dica naša budućnost i to je to, nema šta drugo reći. Čin je nešto humanitarno, lipo karaktera, nema, uvijek se odazovem, apsolutno uvijek. Dakle. Čujte, kad je nešto plemenito kao što je ovo večeras, pogotovo kad se o dici radi, uvijek se mi odazovemo, tako da nema nikakvog problema. Blizu smo, eto tu smo, ispred kuće nam je to, zašto ne bi učinili tako nešto. Na koncertu su bili gradonačelnici Splita i Solina, gradova domaćina trećeg nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji. Pa rekao bih da su nam srca svima ispunjena iz više razloga, kao prvo jer možemo sudjelovati u jednoj humanitarnoj akciji, a druga stvar što imamo priliku čuti ovako predivne izvođače. Riva je puna i vjerujem da je ovaj koncert ispunio svoju svrhu. Subota i nedjelja, rekao bih da je kruna proslave nakon Male Gospe, da je naš grad domaćin, sudomaćin tako iznimno važnog nacionalnog i vjerskog događaja. Naravno da smo svakodnevno u koordinaciji sa nadbiskupijom i da ćemo dočekati spremno ovaj važan događaj i da ćemo se kao i uvijek do sada pokazati dobri domaćini. Predivno, toplo srce Splita i gostiju Splita. Naš grad je žarište zajedno sa Solinom, žarište jednog predivnog događaja. Trećeg susreta hrvatskih katoličkih obitelji. Slavimo ljubav, slavimo ljepotu, dobrotu, a vi, dragi gledatelji, 060 9 0 0 0 i podijelite sve ovo što mi večeras dijelimo s vama. Publika je imala priliku uživati i u izvedbama Klapa Šufit i Pasika, a Meri Cetinić je nastupila u spratnju Kuda Milan Begović iz Vrlike. Dražen Zečić bio je i član organizacijskog odbora ovog koncerta, pa mu je ovaj nastup bio posebno emotivan. Da nisam osjetio da će biti lijepo, možda ne bi ni došao, šalim se ovaj, a u Splitu je uvijek lijepo. Ovaj, to je publika koja zna i osjeća emociju i pozitivu, a to je najbitnije. Ja uvijek kažem, volio bih da kad me pitaju vi rado dolazite na humanitarni koncert, onda ja kažem ne dolazim ja rado, daj Bože da nikome ne treba nikad pomoć,
ali kad se radi o djeci, onda smo posebno osjetljivi svi. I to je normalno. Ako možemo jedno dijete spasiti svojim dolaskom, pa to je najljepše što možete u životu napraviti. Boje mlađih izvođača su uspješno obranile Domenika Žuvela i Mija Dimšić. Ne mogu vam opisati, inače Split je toliko poseban po tim nekim ovako humanitarnim akcijama, ima ogromnu dušu i tako da se to nekako baš osjeti, to zajedništvo, gdje svi pjevaju s tobom. Ha, predivno, emotivno, odlična atmosfera i predivna publika. Mislim da glazbenici u Hrvatskoj imaju stvarno veliko srce i evo, kad god je neka humanitarna akcija, što publika, što izvođači, mislim da atmosfera bude vrhunska. Koncert je završen sa stilom. Samo tako i zna koncerte završavati Mate Bulić. Kao i svaki put, vidite i s vami kolika emocija i među nama koji to izvodimo, među vama koji radite. Znači, svi zajedno, kako narod kaže, pušemo u istu strunu. Prema tome, da Bog da još više snage tim ljudima koji su se sjetili i ovo rade, nastavite samo tako, ja sam uvijek tu. Zadnja je pjesma večeri bila himna 3. nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji Kristu vjerni za uvijek u izvedbi Papa Benda. Odlično, oduševljena sam koncertom, oduševljena sam odazivom i stvarno ovim putem se zahvaljujem svima koji su se odazvali ne samo kao sudionici na koncertu nego i kao publika koji će pomoći djeci u kliničkom bolničkom centru. Fenomenalno, divan je koncert, zajedništvo, prekrasno je sve bilo, tema je bila humanitarna, sve za djecu, sve za ljubav. Jeste li okrenuli koji put broj telefona? Naravno, i to ne jedan put. Humanitarna akcija traje do 1. listopada. Uplate se mogu vršiti putem donatorskog telefona na broj 060 9000, uplatom na žiro račun akcije ili donacijom za suvenire na donatorskim štandovima. Pjevači i publika u petak su pokazali veliko srce koje željno pomoći najmanjim članovima naših obitelji. Od Splita manje nismo ni očekivali. Obitelj je u petak uistinu bila izvor života i radosti. Moto ovog susreta je obitelj izvor života i radosti. Je li to točno? Apsolutno, to je jedina istina koju vjera, molitva i zajedništvo drže na okupu. I to je tako jednostavna poruka ljubavi da ne treba ništa više dodati. Obitelj vam je zapravo najvažnija obitelj, ne manipulira, ne kalkulira, nema interesa. Znači, prijatelji su jako važni, u životu treba imati prijatelja, ali mislim da je obitelj stvorena samo za nešto posebno. I sretan je onaj koji ima obitelj i misli da se obitelj treba njegovati, u obitelji se treba opraštati i treba uvijek biti zajedno jedan uz drugoga kad je najteže. To je temelj našeg društva i obitelj je jedna od najvećih vrijednosti općenito u čovječanstvu, tako da je obitelj sve. Ja sam obiteljski čovjek i drago mi je da je upravo pod ovim motom sve ovo zajedno se radi. To je jedna velika poruka, snažna poruka koju podobiram. Ja imam mnogobrojnu obitelj, znači 4 djece, tako da je i drugo što Bog da, pa ćemo vidjeti, tako da je po tome lijepo. Evo, obitelj mi je najveći oslonac u cijelom privatnom životu, a i poslovnom je u karijeri, najveća motivacija i najveća inspiracija za dalje. To je jednostavno nešto s čim se počinje i završava život. To je obitelj, ljubav, razumijevanje, pomoć, pomaganje i vjera u Boga. Obitelj je najvažnije što imamo i što nam treba. Mislim da je nekako obitelj na prvom mjestu neki temelj od koje sve počinje, sve neke moralne vrijednosti koje ti onako usade, to počinje od obitelji. Tako da definitivno. Za mene osobno, govorim svoje ime, nema nikakva razgovora ni pogovora. Govori ima Mate Bulić. A ovo drugo, svaki ima pravo razmišljati kako on želi. Ja samo znam da ću biti uvijek dio te priče koja nešto ovako dobro radi. Rekao sam, ja uvijek polazim s pozicije da sam griješnik. Imam obitelj. I danas mladi se boje i misle da će to biti sve idealno. Niko im to ne obećava. Ali kad imate obitelj, onda vas i ona podržava kad padnete. A i garantiram vam da ćete biti dobar član zajednice, društva i države. I ne treba se bojati, jer prije 40-50 godina bilo je 9 sestara i braća. Bilo je manje novaca, imali su samo možda jednu vreću brašna. A mi danas, šta, nemamo 5 mobitela, 6 automobila.
Zato bez straha, bit će teško, bit će uspona i padova, stvarajte obitelji jer to nas održava. Obitelj je sve, točka. Nema tu puno neke filozofije, obitelj je sve.